15 godina ja tragam za njima i do sada 146 ih je u mojoj kolekciji. To je, mislim da je važnije za pogledati i vidjeti, i borit ću se da osvojim taj Guinness rekord svjetski kolekcionara poruka u boci. To je najviša kolekcija, 146 poruka u boci. One će biti izložene tu.